Pozdrav svima dragi ljudi! Danas sam odlučila snimiti kako pravim calzone. Za početak ugrijte 150 ml mlijeka. Mlijeko ne smije biti prevruće kako bi kvasac mogao proraditi. Dodajte 200 g baking mix brašna ili 200 g T550 pšeničnog glatkog brašna. Zatim posolite po ukusu. Baking mix sadrži šećer u svom sastavu, pa posolite malo više kako calzone ne bi imale kasnije slatkast okus. Dodajte i malo šećera da kvasac može proraditi. I zatim 1 do 2 g kvasca bolje kvalitete. U toplo mlijeko umiješajte oko 4 žlice ulja i dodajte u brašno. Ja sam u pripremi tijesta, ovdje mislim na dizanje i miješanje, koristila Delimano Joy pekač i njegov program 6. Ukoliko ne koristite pekač za kruh, tijesto zamijeste na uobičajen način, prebacite u posudu s pokopcem i stavite u pećnicu na 2 sata na 45 stupnjeva. Ova metoda garantira da će uvijek tijesto biti prekrasno jer pravite kontrolirane uvjete za dizanje tijesta. Ja sam pak namjestila program 6 i pokrenula pekač. Prebacite tijesto na brašnavu podlogu i razvijte. Mi volimo da tijesto calzone bude tanko i premekano. Prije rezanja prebacite tijesto na drugu stranu kako biste bili sigurni da se nije zalijepilo. Punite po ukusu. Ovaj put na sredinu sam namazala ajvar, dodala tirolsku salamu i stavila feta sir. Preklopite na pola i smotajte krajeve. Ponovite postupak na ostalim komadima. Od ove smjese dobit ćete 6 malih calzona. Premažite jajetom i pospite origano. I posolite mrvicu jaje. Staviti peći na 180 stupnjeva oko 25 minuta. Pečene calzone premažem dok su vrele biljnim uljem i pokrijem krpom da sačuvaju par. U slast vam bilo.